Iz katekizma Katoličke crkve broj 348. Šabat je u srcu Izraelova zakona. Držati zapovjedi znači slagati se s Božjom mudrošću i voljom, kako su izražene u njegovu stvoriteljskom dijelu. Šabat, što na hebrejskom znači počinak, a u hrvatskom jeziku postoje subota, spominje se već na samom početku Svetog pisma, kad knjiga Postanka kaže da je Bog počinuo od svojih djela i blagoslovio sedmi dan kao dan počinka. A da taj počinak obvezuje vjernika, vidimo već u knjizi Izlaska, gdje se Izraelcima zabranjuje skupljati manu na dan subotnji, koji Bog posvećuje dodatnim znakom, dajući da uoči subote nakupe dvostruku količinu čudesnoga kruha. Nedugo nakon toga 10 zapovjedi propisuju subotu kao obvezu. Spomeni se da svetkuješ dan gospodnji. Ta zapovjed dekaloga bit će tijekom cijelog Starog zavjeta bitna oznaka izabranog naroda, pa se njezino značenje raščlanjuje na svim područjima svakodnevnog života. Briga oko svetosti šabata je nametala bezbrojne obredne propise. Posebno se inzistiralo na apsolutnom počinku i izbjegavanju svih poslova, stalnih i slučajnih. Dan gospodnji, koji za nas nije subota, već nedjelja, nema potrebu ulaziti u duga tumačenja. Dovoljno je imati u vidu da su kršćani od samog početka slavili ne sedmi, već prvi dan tjedna, jer je to dan Isusova uskrsnuća. Starozavjetna subota je značila završetak stvaranja. Novozavjetna nedjelja označuje novo stvaranje. Nedjelju, ne subotu, slave svi kršćani, osim jedne ili dviju sekti. Držati zapovjedi znači slagati se s Božjom mudrošću i voljom, kako su izražene u stvoriteljskom dijelu. Mudrost života je Božju mudrost usaditi u temelje života.